Pozdrav svima, ja sam Eva Rusan. Danas ću vam pokazati jednu vježbu za prsa. Zove se sjedeći podsjetnik. Namjestimo se tako da lopatice zalijepimo za podlogu, ramena spustimo dole, udahnemo i guramo prema naprijed. Udah, izdah. Udah, izdah. Prilikom izvođenja vježbe pazimo da nam se ramena ne dižu gore, nego da ih svjesno guramo prema dole. I jedna varijanta vježbe za prsa za sve one koji nemaju pristup teretani. Ruke ćemo staviti u širini ramena. Stat ćemo se u položaj skleka, stisut ćemo trbuh, stražicu. Lagano se spuštamo dole. Pri dizanju iz skleka izdahujemo. Lakša varijanta, spustimo se na koljena i radimo isti pokret.